došli u Budimpeštu. Nas dvoje idemo sada prema najpoznatijoj znamenitosti grada Budimpešti, prema parlamentu. Krenuli smo iz centra koji je u tom smjeru dolje. Treba nam 10 minuta pješce do tamo. Kao što ste vidjeli, adventsko je vrijeme, 12. mjesec je, točnije danas je 15.12. Zbog toga smo i došli u Budimpeštu na kratki izlet od 4 dana. Stigli smo već sinoć. Dosta je turističkih skupina. A idemo i vidjeti do tog spomenika što se tu nalazi. Nešto sovjetsko, vidim srp i čekić, petokraku na vrhu, zvijezdu. Znam malo čitati čirilice pa ću vidjeti slava sovjetskim geroji oslobođenjem. Vjerojatno nekako na ruskom to znači slava osloboditeljima sovjetski. Idemo dalje. To je zgrada parlamenta u Budimpešti. Impozantna građevina duga 268 metara. Vrlo prepoznatljivog arhitektonskog stila. Građena u neogotičkom stilu u 19. stoljeću. Sad je pokušati doći do karata, za posjetiti građevinu unutra. Problem je što sam gledao malo prije online karte i nisam vidio slobodnog termina sve do ponedjeljka u 2 popodne, a danas je petak. Dodatni problem je to što danas od 3 popodne i cijeli sutrašnji dan nema posjete građevini zbog nekih parlamentarnih obaveza. Tu se i održava sjednica mađarskog parlamenta. Ali idemo svejedno probati doći do karata, možda uspijemo nešto iskemijati, iskombinirati. Ako ne, lijepo je vidjeti svana. Evo, nažalost nismo uspjeli naći danas karte za parlament. Ako želite ga posjetiti obavezno online i blagovremeno ranije. I evo, nedaleko, zapravo na obalama rijeke Dunava, se nalazi parlament. Gore je tvrđava, Fisherman Bastion na engleskom, sa crkvom Svetog Matijasa. Utvrda također iz 19. stoljeća. Poznati most ispred nas. Prvi permanentni most koji je prešao rijeku Dunav u Mađarskoj. Mi ćemo sada ići prema bastionu gore, odnosno tvrđavi, a usput prijeći preko lančanog mosta.
židovske žrtve za vrijeme Drugog svjetskog rata koji su strijeljani ovdje pored rijeke Dunava. Dosta je prometno danas, pogotovo tu na poznatijim spomenicima grada. Ok, naš put se nastavlja dalje prema Tvrđavi gore. Tu i piše naziv mosta na mađarskom jeziku. Neću ni pokušati pročitati to, ali u prijevodu znači lančani most, chain bridge, preko rijeke Dunava. Sad ćemo iznad ima i proći na drugu stranu grada Budimpešte, odnosno na Budim dio grada. Budim je uvijek s desne strane toka rijeke Dunava. I on je za razliku od Pešte, koja je ovdje uvijek na vas desna, trenutno je brdovitiji. Spojili se 1873. godine u Budimpeštu. Dosta ima ponuda kruzerskih tura po rijeci Dunava, kreću od 7 navečer. Uzeli smo prospekt malo prije od jedne od njih, pa ćemo razmisliti da ćemo to napraviti još, ali uglavnom u ponudi su i brodske ture po rijeci Dunav u trajanju od 2 sata od 7 do 9 navečer sa večerom i kućom. Evo, uspješno smo se popeli uz jedno manje intenzivno brdo do Tvrđave. Hodat ćemo i po ovim vrlo poznatim tornjevima. Karte smo upravo kupili za 2 osobe 2400 forinti, to je nekih 6,30 €. Ali prije nego što uđemo, evo, napravit ćemo jedan krug oko Tvrđave, a ovo je crkva Svetog Matijasa. Imat ćemo dobar pogled s tornjeva na Peštu i na zgradu parlamenta. Here in Hungary, we just connected because it's 3. Potom jak sa dostal tady? Bastion ribača.
Po tome je tvrđava dobila ime. Crkva Svetog Matijasa. Ribači su se udružili u svoju udrugu i njihov zadatak bio da brane ovaj dio Budima od neprijatelja i po tome je i dobio naziv Bastion ribača. Također u 19. stoljeću izgrađeno sa adventskim kućicama koje ćemo također sada obići malo. Divno. A ovdje imamo i pogled na zgradu parlamenta na obalama rijeke Dunava. Preko onog lančanog mosta smo malo prije prešli. I ona crkva ispred je crkva Svetog Stjepana koju ćemo posjetiti također. Nedaleko tu nam je i smještaj. Što se tiče Budimpešte, najveći grad je u Mađarskoj, broj 1.785.000 stanovnika. Budimpešta je nastao u ovom obliku 1873. godine, što znači spomenuo spajanjem grada Pešte, koja je dole u nizini i zauzima 2/3 grada. I evo gdje se mi sada nalazimo, Budima, koji je na brdovitijem dijelu. Sjedište svih mađarskih većih institucija i svakako kulturološki. Utjecaj Mađara se vidi njihovog stila i u Hrvatskoj, su dosta dugo bili jedna država, Austro-Ugarska, zajedno s Austrijom još, sve do kraja Prvog svjetskog rata, kada su se raspale. Dobro, idemo sada još malo pogledati crkvu. Matijasova crkva. Idemo sada unutra. Upravo smo kupili karte za 5000 forinti. Za 2 osobe to je nekih 13 eura i 20 centi. Crkva iz 30. stoljeća u romaničnom stilu. Crkva je dobila ime po kralju Matijevu, koji je ovdje imao svoje vjenčanje. Zanimljivo je što je posljednji Habsburški kralj, Karlo IV. Ovdje imao svoju krunetbu u ovoj crkvi. Nadimak mu je bio posljednji, Karlo posljednji, jer se znalo da će Habsburška monarhija se raspasti nakon Prvog svjetskog rata, što se dogodilo 2 godine poslije. Poznata Doboš torta, mađarska slastica, kolač, torta zapravo sastoji se od 5 jednakih biskvita, 5 slojeva kreme i karameliziranog šećera s vrha. Ime je dobila po Dobošu. Konditor i slastičar Doboš je u 19. stoljeću napravio ovaj kolač slučajno, zato što je trebao neku tortu za proslave koja je čvrsta za transport, ali se toliko svidjelo bečkom dvoru da je uvršteno u njihov meni. Sad ćemo je probati. Punjenje od čokolade.
Dosta je čvrsta. I karamelizirani šećer. Even if it's not Nije loša. the sun is so hot in summer. Završena je posjeta slastičarnici. Račun se ukupni bio 4070 forinti, što je nekih 13 euro. Od toga je doboš torta bio 1020 forinti, što je nekih 2 eura i 60 centi. Sad se vraćamo nazad prema našem hotelu, treba neki pola sata pješice i večeras obilazak adventa ispred bazilike Svetog Stjepana. Tu smo ispred bazilike Svetog Stjepana, gdje se nalazi advent. Sat koji otkucava predstavlja vrijeme do sljedećeg light showa. 3D projekcija na baziliku, svjetlosne efekte. Ako ne najpoznatija slastica u Mađarskoj, Trndelik, odnosno kustoš kolač na mađarskom. Tu se valja, šećer. I onda se prži na ugljen. Na engleskom chimney cake. Vrlo interesantno. Chimney cake, odnosno kolač dimnjak, zato što se puši kad ga se servira, izgleda kao dimnjak. Sad ćemo to vidjeti tu. Evo ga. Bože moj, što spim? Evo uzeli smo i mi jedan. Zašto se zove chimney? Jer se puši. Izgleda kao dimnjak. Ovo je sa cimetom. To je to za večeras. Čujemo se sutra opet. Pozdrav!